Lašve je u plamenu. Muslimanske oružane snage uz pomoć hiljade mudžahedina iz arapskih zemalja pljačkaju, pale i ubijaju po Travniškoj regiji. Ovo je hrvatsko civilno stanovništvo koje sa jedinicama Hrvatskog vijeća odbrane spašava živu glavu pred okrutnim džihad ratnicima. A šta su oni sve učinili u Travniku, najbolje svjedoči Marinko Šunić, komandir voda u Hrvatskom vijeću odbrane. Prošle nedelje sam ranjen od strane Balija, muslimana, Arapa, mudžahedina, ne znam više kako da ih nazovem, koji su strašno ekstremni. Muslimani su okupirali Travnik i okolinu, blokirali su snage HVO-a i sada provode pravo etničko čišćenje, tvrdi Davor Kolenda, ministar u vladi Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Danas je ovdje kao posljedica etničkog čišćenja u gradu Travniku strane muslimanskih postrojbi koje sebe nazivaju Armija BiH, a naročito predvođeni stranim državljanima koje mi poznajemo kao mudžahedine i vjerskim fanaticima iz 7. muslimanske brigade došlo do etničkog čišćenja područja koja su povijesno pripadala Hrvatima. I dok kolone hrvatskih izbjeglica i ranjenika traže spas na obroncima Vlašića u Republici Srpskoj, muslimanska okrutnost u dolini Lašve se pojačava, a hrvatska televizija istovremeno optužuje Srbe da navodno sarađuju sa muslimanima. Agresivnost koju je ispojila muslimanska strana je nešto što treba da zabrine ne samo odgovarajuće faktore u Evropi, nego i u svijetu koji im je uglavnom naklonjen. Tako svjedoče predstavnici Hrvatskog vijeća odbrane i tvrde da se čvor između Šahovnice i polumjeseca nikada više neće moći zavezati. Hrvati se žale i na UNPROFOR da ih je izdao jer nije pomogao izvlačenje iz pakla civilnog stanovništva i ranjenika. Srpska vojska međutim i dalje poštuje primirje i ne miješa se u hrvatsko-muslimanski sukob.